baš onako u samog ljudskog bića. Ide u samo srce čovjeka. Ruža svjetlosti je podijeljena u 3 ciklusa. Prvi ciklus ruže svjetlosti se zove ljubav. Drugi ciklus se zove tirkizno plava i treći ciklus je sjaj. Pjesma Ruže je izdvojena i ona je prva. A ružu svjetlosti otvara ajet iz sure Al-Bekare koji kaže: a ljudima lijepe riječi govorite. Kad kaže prvi ciklus ljubav, to je božanska ljubav. To je najviši stepen ljubavi koji postoji. U trećem ciklusu sjaj, prva pjesma je sjaj, ali jedna centralna je tu dijamant. I evo, čućemo veliki dijamant. Hoćemo im pročitati. Hajde. Dijamant. Jaka kiša, oluja i vjetar, prasak i pucanje zemlje ostavi blato, po kojem putnik teško korača i osjeti teret. Putnik se bori kad vatra prši, duša se brusi. Krene pa stane, padne i ustane, ali nikad ne odustane. Iz blata zasvjetluca zrno i svjetlost pusti zrake pod oštrim uglovima. Samo jedan dragulj sija u blatu. Što se više brusi, sjajniji je. Čvrst, oštar i očaravajući blista. I u blatu dijamant ostaje dijamant. Njegova svjetlost otklanja svaki grumin zemlje, kap kiše i bori se sa najjačim vjetrovima. Milostivi je ispustio najljepše ukrase i zemlju obasjao drguljima, da sijaju, kršavaju i uljepšavaju. Dijamant je prva zapravo pjesma koju sam ja uočio i kao što ste i rekli, privela sam u srcu. Ja sam dijamant sebi prisvojio i dijamant smatram svojom pjesmom, svojim djelom, jako je dobro svoje sam pisala. Sam nekad zavolio da sam čak i evo sad i drugi godin, ali svakako dijamant je nešto što nema svakom. Vi kad prolazite pored skupine ljudi, pored skupine, na primjer, vaše uzrasle djeci, sve ćete i vidjeti, ali uvijek će vam za oko zapaziti jedna osoba, zastat će vam jedna osoba koja ima upravo taj dijamant. Stvara i ruši granice koje su mi postavljene. To su granice dubokih misli, lijepih riječi i velikih djela. Svi mi živimo u tom svijetu i svi mi želimo da postignemo onu najbolju verziju sebe i da povećamo cifru dobrih djela. Sva ta osjećanja su nađena i isprepletana u pjesmi Dijamant naše drage profesorice Sandre. U toj pjesmi riječi izviru i idu rijekom, čas plutaju, čas uranjaju i svaka nosi neki značaj. Nosi značaj jednog običnog i svakodnevnog čovjeka i njegovog mukotrpnog truda. Sugeriše na njegov trnoviti put i ishode njegovog nastavljanja tom tako teškom i tjeskobnom rutom. Govori o čovjeku koji je nastavio tim putem bez obzira na sve oluje koje su ga sustigle, bacale i prelamale kao uvelog lista. On se toj oluji ne predaje, ne dozvoljava joj da ga slomi. Opisan je, pored svih zemljenih sila, kao nešto najhrabrije i najsmijelije što je ikada kročilo našom tupom i teškim kamenjem posutom zemljom. On predstavlja jedan najsjajniji i najljepši dijamant, čist kao suza i neiskvaren kao dijete. Okupan u blatu i prljavoj kiši, on si ne dopušta kvarenje onog unutrašnjeg duhovnog smiraja i dobrote. Posle pada dođe uspon, posle uspona lekcija. Što više padova pokupi, toliko postaje i sjajniji. Iz njegove duše izvire nada, strpljenje i hrabrost, a sa druge strane srce sakuplja za dobivene ožiljke, tople i krvave kao ruža. Ali on ne vidi te ožiljke. Osjeti samo mirise ruža, pamti samo nju i nikome ne pokazuje. To je pravi dijamant, najsjajniji i najvrijedniji, a opet nema cijenu. Svako od nas ima jedan takav dijamant koji će svijetliti samo ako se za njega borimo i zavjerimo unutrinu svog srca. Mislim da je i sam pjesnik morao dugo njegovati svoj dijamant da bi napisao ovako duboko mislenu i duhovnu pjesmu. I u blatu dijamant ostaje dijamant.
Njegova nutrina u isto vrijeme i slabi i jača i sija sve jače i jače. On sija i uljepšava, preovladava, pada i ustaje, ali nikada ne odustaje. Ajla će nam sad pročitati pjesmu Ljubav. Ona se vezala za tu pjesmu, tako? Ljubav. Toliko ljubavi u jednom pogledu, toliko milosti u jednoj kapi kiše, toliko života u jednom dahu i svjetlosti u jednom trenu. Samo jedno je potrebno da budemo sretni, a to jedno je duša u tebi. Zeleni sjaj te duši uđe u moje srce, omili moje postojanje i učvrsti krug ljubavi. Sad pročitam koju pjesmu? Sunce. To je jedna posveta koja je posvećena na Pjacu, a Veliki je kako je izabrao tu pjesmu, nije znao za to. Sunce. Lijepo majsko jutro obasjano suncem. Razigrane zrake plešu oko ručica koje hvataju njihov sjaj i umivaju lice sunčevom krvinu. Kako sunce grije mladu dušu. Čuvaj, vodi je i osjavaj put. Ona uvijek i u svemu traži njegov sjaj. Iza lista ono joj se smiješi. U kapljici vode ona vidi njegov odsjaj. Kad otvori ručicu, ona vidi njegovu svjetlost. Jednog dana ruka se otvori, ali ne vidi sjaj. Otvori i drugu da moli za spas. Kad ruka pomilova lice, šapnu joj glas. Kao što voda teče od svog izvora, tako i svjetlost putuje od sunca. Sunce daje život, ljepotu, miris i toplotu. Ono će uvijek da živi, ovdje i sad, tamo i poslije, dok se ne stopi u jednom od istoka do zapada. Sada pročita Žena. Žena. Gromoglasan bljesak obase svemir i stvori zemlju. Stvori je u ženskom rodu. Stvoritelj zatim spusti još jednu zraku svjetlosti i stvori ženu. Žena postade simbol stvaranja i rađanja. Postade nadahnuće i snaga. Žena postade vođa i supruga. Postade majka i sestra. Žena bi početak. Kada tama obuzi zemlju, stvoritelj pruži novu šansu. On spusti svjetlost ponovo kroz ženu i krenu smo opet iz početka. Ja bih sada pročitala Ružu. Ona je prva napisana i napisana je profesorica Sada Subašić koja ovdje više ne radi. Ja kad sam pripremila jednu čestitku za njen rođendan, tražila sam neki citat i onda napišem novi stih. Poklonim profesorici i ona meni kaže: Samra, piši da ovo jednog dana bude zbirka. Ruža. Sunce na obzoru u svitanju zore. Još samo jedna zvijezda svjetluca. Ruža otvara svoje latice okupane kapljicama rose. Ruke ispružene ka nebu prizivaju svjetlost duši. Odjednom ruža nije ruža. Rosa nije rosa. Ni ruka nije ruka. Sve postade svjetlost. Tako je ruža nastala i ovo je dakle bilo i pjesma i posveta i otvara ruž svjetlost. Ja bih voljela da sad dam priliku profesoru Panu da nam se obrati, da nam kaže nešto iz svog ugla, znam da ima da bi mogao puno toga, pa da i vidi da bi. Profesor Panu. Slušajući ove tekstove iz same zbirke, ne može čovjek kada se ne prisjeti jedne knjige francuskog profesora Andreja Žida, koji u razgovoru s američkim pisem postarom Wildeom komentira funkciju koju
reći nekoliko rečenica o autorici, ujedno i mojoj profesorci engleskog jezika. Ovom prilikom iskoristio bi citat iz jedne od njenih najduhovnijih poruka. Žena postade simbol stvaranja i rađanja, postade nadahnuće i snaga. Žena postade vođa i supruga. Ovim stihovima bi samo nagovijestio o kakvoj se ženi radi. Izuzetna mi je čast, izuzetno mi je drago što sam upoznao profesoricu Sandru. Njen pogled na svijet i njeno zalaganje za duhovni mir je nešto što je iz dubine duše krasi. Ljepota njenog izražavanja proizilazi iz njene duše koja je neiskvarena, koja je ogledalo svega onoga što je satkano u pjesmi Sunce. Pjesmom Sunce autorica se prisjeća svoga oca koji je predstavljao oslonac i autoritet u njenom životu i bez kojeg bi njen uspjeh bio doista prelomljiv primjer. Riječima se ne može opisati ljubav između autorice i njenog oca, samo istinska duša svojom iskrenošću može opisati tu ljubav koja je krasi. Čuva je, vodi je i obasjava je put. Ona uvijek i u svemu traži njegov sjaj. Stihovi kojima je sve jasno, stihovi koji provociraju suze, stihovi čija je poruka teža od najtežeg zla na svijetu. Samo osobe koje su izgubile svoga oca mogu istinski čuti ove stihove. Doista sam čitao o djeci koja su ostala bez roditelja, pa mislim da sam bar malo kompetentno da razumijem ovu duhovnu poruku. Kako bi obuhvatio svoje dosadašnje izlaganje, završio bi ovaj esej jednom latinskom izrekom imperare sibi maximum imperium est, vladati sobom najveća je vlast. Hvala vam što ste došli. Nadam se da ste osjetili nešto, da će ostaviti neku